Ova štuka je odrasle patke odvukla pod vodu za manje od 3 sekunde. A ribnjak u kojem se to dogodilo možda čak i osobno poznajete, jer takvih ribnjaka i jezera u Hrvatskoj ima puno više nego što mislite. Bog svima, ja sam Jakub Prokaska i kao i sječak iz horror filma danas govorimo o priči koja zuje u sasvim običnim ribnjacima. U ribnjaku oko kojeg šećete. U ribnjaku u kojem hranite patke kruhom. U ribnjaku u kojem se ljet kupate. A ispod površine tog ribnjaka možda se baš u ovom trenutku skriva stvorenje sposobno odvući živu patku u dubinu i progutati je cijelu. Zove se štuka latinski Esox lucius. I danas ću vam pokazati zašto ovaj predator zaslužuje mnogo više poštovanja nego što mu većina ljudi pridaje. Napad krenimo od tog šokantnog trenutka koji zaslužuje da mu se detaljno posvetimo. Zamislite mirnu vodenu površinu. Jutro je, magla se diže nad ribnjakom. Skupina ptaka pluta na površini, mirno čisti perje, povremeno zaranja glavu u potrazi za hranom. Idilična slika, ona koju poznajete s 1000 šetnji pored vode. I onda se to dogodi. Bez ikakvog upozorenja, površina doslovno eksplodira ispod jedne od pataka. Ogromna čeljust, nakostriješena oštrim zubima, izlijeće iz vode, zatvara se oko tijela patke i istog trena je povlači ispod površine. Ostaju samo koncentrični krugovi na vodi i nekoliko pera koja polako plutaju prije nego što potonu. Cijeli napad traje dijelić sekunde. Patka nema vremena ni zavrisnuti, ni pokušati poletjeti. Jednostavno nestane. Ovo nije prizor iz dokumentarca o morskim psima. Ovo je pravi napad štuke. A deseci sličnih slučajeva snimljeni su diljem svijeta pa i u Hrvatskoj. Ali što se točno događa u tom dijeliću sekunde dok štuka napada? Raščlanimo to korak po korak jer je biomehanika ovog napada doista fascinantna. Štuka je takozvani predator zasjede. Ona ne progoni plijen na velike udaljenosti kao tuna ili iglun. Ostaje nepomična među vodenim biljem, blizu potopljenog korijenja ili blizu dna u plićaku i čeka. Njezina prugasta boja, one karakteristične zelenkasto-žučkaste pruge na bokovima, čini je gotovo nevidljivom u okolišu punom algi i vodenog raslinja. Tako može čekati satima, nepomično, gotovo bez vidljivog disanja, gotovo se stopivši s okolinom. A onda, u trenutku kad se plijen približi na dohvat, napada. Napad štuke spada među najbrže pokrete u svijetu slatkovodnih riba. Štuka može razviti ubrzanje koje višestruko premašuje gravitacijsko ubrzanje. Iz potpunog mirovanja može doseći maksimalnu brzinu za manje od desetinke sekunde. Njezino tijelo savršeno je prilagođeno takvom napadu. Dugačak vretenast oblik, sličan torpedu, smanjuje otpor vode. Leđna i podrepna peraja, pomaknute prema natrag, blizu repne peraje, daju joj fenomenalno početno ubrzanje, poput strijele odapete iz luka. U trenutku napada štuka svije cijelo tijelo u oblik slova S, a zatim se naglo opusti, stvarajući golemu silu koja je izbacuje naprijed. No to nije sve. Štuka ne napada naslijepo. Njezine oči smještene su na prednjem dijelu glave, što joj daje binokularni vid, sposobnost precizne procjene udaljenosti do cilja. To je rijetkost među ribama. Većina ima oči sa strane glave i panoramski vid, ali bez preciznog procjenjivanja dubine. Štuka gleda kao lovac, kao zvijer. U kombinaciji s izrazito osjetljivom bočnom linijom, osjetilnim sustavom koji se proteže cijelom dužinom tijela i sposobnim je uočiti i najmanje vibracije u vodi, to joj daje zastrašujući sustav lociranja. Točno zna gdje se plijen nalazi, koje veličine, u kojem se smjeru kreće i kojom brzinom. Kad patka pliva na površini, štuka ispod nje osjeća svaki pokret njezinih plivačih opni, svaki poremećaj na površini vode. A u trenutku kad odluči napasti, patka nema apsolutno nikakve šanse. Napad dolazi odozdo, iz potpune mrtve točke. Patka ne može vidjeti pod sobom u mutnoj vodi ribnjaka, a čak i kad bi mogla, njezino vrijeme reakcije bilo bi previše sporo. Vodena ptica treba nekoliko sekundi trčanja po vodi, uz mahanje krilima da bi poletela s površine. Štuki treba samo dijelić sekunde da napadne. Ta je razlika smrtonosna. Zašto napadati patku? Ali zašto uopće štuka lovi patke? Većina ljudi zamišlja štuku kao ribu koja jede druge ribe. I to je naravno istina. Sitna riba, bijela riba poput uklije, grgeč, deverika, mlad šarana čini okosnicu njezine prehrane. Zašto onda riskirati napad na patku koja je veća, jača i kreće se po površini? Odgovor je iznenađujuće jednostavan i leži u energetskoj bilanci. Štuka je hladnokrvna životinja. Njezin metabolizam izravno ovisi o temperaturi okolne vode.
U hladnijoj vodi metabolizam joj se usporava i treba joj manje energije. U topljoj vodi treba joj više. No bez obzira na temperaturu, svaki napad košta energiju. Svaki promašeni napad je gubitak. Štuka se dakle ponaša poput racionalnog ekonomista koji nastoji maksimizirati energetsku dobit uz minimalan trošak. I evo ključne stvari. Odrasla patka teži oko one do one 5 kg. To je golema količina energije za samo jedan zalogaj. Za usporedbu, prosječna uklija teži između 50 i 100 grama. Da bi dobila istu količinu energije kao od jedne patke, štuka bi morala uspješno izvesti 10 do 15 napada na sitnu ribu, a svaki od tih napada nosi rizik neuspjeha, gubitak energije i opasnost od dodavanja pozicije. Jedna jedina patka može štuki osigurati energiju za nekoliko dana, pa čak i za cijeli tjedan u hladnijem razdoblju. Osim toga, sa stajališta štuke, patke imaju nekoliko odlučujućih prednosti. Prvo, predvidljive su, plivaju po površini i imaju naviku vraćati se na ista mjesta. Ako na nekom ribnjaku postoji mjesto gdje ljudi redovito hrane patke, štuka to primijeti i nauči da se u određeno doba dana na određenom mjestu pojavljuje laka meta. Drugo, patke su glasne. Njihovi pokreti po površini stvaraju jasne vibracije koje štuka lako otkriva. Treće, patke su spore. Njihova reakcija bijega u vodi znatno je sporija od reakcije riba. Ugrožena riba može izvesti takozvani sea start, munjevit zaokret cijelim tijelom koji katapultira iz opasnosti. Patka nema ništa slično tome. Postoji još jedan rijeđe spominjan čimbenik. Patke imaju mekano tijelo, bez ljusaka, bez oštrih peraja, bez zaštitne sluzi. Njihovo perje doduše izolira od hladnoće, ali ne pruža nikakvu zaštitu od oštrih zubi. Štuka može zgrabiti patku i odmah je početi obrađivati bez rizika da ozlijedi vlastitu čeljust, a taj je rizik sasvim stvaran primjerice kad pokušava progutati grgeća s njegovim oštrim škržnim poklopcima. Kolika štuka je za to potrebna? No evo važnog pitanja. Kolika štuka mora biti da bi mogla napasti odraslu patku? Jer nemaju sve štuke tu sposobnost. Mala štuka od 30 ili 40 cm lovi kukce, mlađ i sitnu ribu. Predator je ali minijaturan, njezina usta jednostavno nisu dovoljno velika da progutaju patku. Općenito pravilo je da štuka može progutati plijen dužine otprilike trećine do polovi svoje vlastite dužine. To znači da bi za gutanje odrasle divlje patke gluhare, koja od kljuna do repa mjeri oko 55 do 60 cm, štuka morala mjeriti minimalno oko 120 cm. A to je već vrlo velika riba. I baš tu postaje zanimljivo. Štuke te veličine nisu rijetke u hrvatskim vodama. Ulovi štuka dužih od metra redovito se bilježe svake sezone u hrvatskim rijekama, jezerima i akumulacijama, a primjerci od 120 cm i više pojavljuju se svake godine. Rekordne štuke ulovljene u Hrvatskoj premašile su 140 cm i 20 kg. To su ribe sposobne napasti ne samo odraslu patku, nego i liska, patku njorku ili mladu gusku. Čak i skromnije štuke, recimo od 70 do 90 cm, mogu loviti mlade vodene ptice. Pačići, koji plivaju u koloni iza majke, lak su plijen za štuku srednje veličine. I baš zbog toga se na mnogim ribnjacima i jezerima tijekom ljeta primjećuje osjetno smanjenje broja pačića. Ribići i ornitolozi to primjećuju već desetljećima. U proljeće se na jezeru pojavi patka s 10 ili 12 pačića. Nekoliko tjedana kasnije ostane ih samo 5. A do kraja ljeta ponekad samo 1 ili 2. Naravno, i drugi predatori love mlade, vrane, rode, čaplje, pa čak i veliki somovi. No na mnogim lokacijama štuka ostaje glavni podvodni lovac pačića. Gdje se to događa? Vjerojatno se pitate gdje se točno u Hrvatskoj događaju takvi napadi. Odgovor bi vas mogao iznenaditi svojom običnošću. Praktički posvuda gdje postoji dovoljno velik ribnjak, jezero ili akumulacija sa stabilnom populacijom štuka i vodenih ptica. No neka su mjesta posebno pogodna. Kopački rit u Baranji, Lonjsko polje, ribnjaci oko Poljane Beach Bosut i mreže ribnjaka u Slavoniji. To su legendarna hrvatska staništa bogata vodom s iznimnom koncentracijom vodenih površina gdje štuke dosežu respektabilne veličine. Upravitelji ribnjaka i zaštićenih područja svake godine potvrđuju napade štuka na vodene ptice, posebice od svibnja do rujna, u razdoblju kad se patke kreću zajedno sa svojim pačićima. Jedan čuvar ribnjaka jednom je opisao kako je promatrao patku s 8 netom izleglih pačića. Za samo jedan dan njihov se broj smanjio na 4. Nijedan napad nije izravno zabilježen,
ali su se valiči i koncentrični krugovi neprestano pojavljivali na mjestima gdje su pačići nestajali. Ispod površine je djelovala štuka. Slična su zapažanja zabilježena i na velikim hrvatskim akumulacijama i jezerima, poput Peručkog jezera, Varaždinskog jezera ili jezera Dubrava na Dravi, gdje su dokumentirani slučajevi napada štuka na vodene ptice. Ribiči koji provode dane pored vode imaju desetke takvih anegdota. I ne radi se samo o patkama. Postoje svjedočanstva o napadima na liske, gnjurce pa čak i mlade labudove. Zabilježen je slučaj kada je štuka napala mladog labuda grbca na jednom jezeru. Mladunče je uspjelo pobjeći, ali je na nozi nosilo duboke tragove zubi. Što kažu znanstvenici, a što kažu stručnjaci? Ihtiolozi. Znanstvenici koji proučavaju ribe poznaju ovo ponašanje štuke i proučavaju ga već dugo. Štuka je takozvani generalist, predator koji nije specijaliziran za samo jednu vrstu plijena. Njezina prehrana ovisi o tome što joj je dostupno u okolišu. U rijekama bogatim sitnom ribom štuka se usmjerava na ribu. U ribnjacima s velikom koncentracijom vodenih ptica, patke i njihovi mladi postaju redovita komponenta njezine prehrane. Istraživanja provedena na skandinavskim jezerima pokazala su da na pojedinim lokacijama vodene ptice mogu činiti i do 15% ukupnog volumena hrane velikih štuka. To je znatan udio. Što se događa nakon hvatanja, zadržimo se na trenutak na tome što se događa ispod površine nakon što štuka zgrabi patku, jer je nastavak jednako fascinantan kao i sam napad. I ovdje dotičemo nešto što malo tko zamišlja. Štuka u ustima ima stotine zubi, i to ne samo na čeljustima. Ima ih i na nepcu, na jeziku i na škržnim lukovima. Cijela unutarnja stijenka njezinih usta obložena je sitnim zubima zakrivljenim prema natrag, tvoreći sustav u jednom smjeru, sve što uđe više ne može izaći. Ti su zubi usmjereni prema grlu, tako da se pri svakom pokretu plijena prema naprijed, u pokušaju bijega, zubi zabijaju sve dublje. Kad štuka zgrabi patku, prva je faza obuzdavanja. Štuka čvrsto drži plijen u ustima i pušta ga da se iscrpi. Patka se u početku intenzivno bori, maše krilima, udara nogama, pokušava se osloboditi, ali pod vodom je potpuno izvan svog elementa. Ne može disati, ne može se učinkovito kretati, ne može razviti dovoljno snage za bijeg. Za nekoliko desetaka sekundi, u najgorem slučaju nekoliko minuta, patka se utopi. Slijedi druga faza koju bismo mogli nazvati manipulacijom. Štuka naime guta plijen cijelog prvoglavom. To je ključno. Perje, krile i noge patke stvarale bi znatan otpor kad bi štuka pokušala progutati je naopako. Nakon što ubije plijen, mora ga okrenuti tako da glava patke bude usmjerena prema njezinu grlu. Ta rotacija može trajati nekoliko minuta. Štuka pušta i ponovno hvata plijen u više navrata, svaki put malo bolje okrenut. Tijekom tog procesa patka povremeno može ponovno izroniti na površinu, što objašnjava snimke na kojima se vidi dio tijela, noga, krilo, prije nego što ponovno nestane pod vodom. I evo najekstremnijeg dijela, samog gutanja. Štuka nema zube za žvakanje, ne može plijen izrezati na komade. Mora ga progutati cijelog. A gutanje patke od kilograma s njezinim perjem, kostima i kriljima fizički je pothvat doveden do granice mogućeg. Čeljast štuke može se otvoriti pod izvanrednim kutom. Njezine su čeljusti povezane elastičnim ligamentima koji dopuštaju otvaranje daleko izvan uobičajenog položaja. Sličan mehanizam postoji kod zmija, sposobnih progutati plijen već od vlastite glave. Kod štuke je princip isti, iako manje ekstreman. Gutanje veće patke može potrajati nekoliko desetaka minuta. Štuka postupno gura plijen sve dublje u grlo pomoću ždrijelnih zubi smještenih u ždrijelu i mišićnim kontrakcijama jednjaka. Tijekom cijelog tog procesa štuka je izrazito ranjiva. Ne može učinkovito disati, ne može plivati, ne može pobjeći od eventualne opasnosti. Zato se velike štuke, nakon uspješnog napada na veliki plijen, obično povlače u najdublje i najmirnije dijelove ribnjaka kako bi na miru obradile plijen. A što se događa kad štuka pokuša progutati nešto što premašuje njezine mogućnosti? To se doista događa, a posljedice mogu biti kobne i za samu štuku. Zabilježeni su slučajevi uginulih štuka, pronađenih sa napola progutanom patkom u ustima. Patka je bila prevelika da bi je progutala cijelu, ali nemoguće ju je bilo ni ispljunuti zbog zubi zakrivljenih prema natrag. Rezultat, gušenje obiju životinja. Takva otkrića ostaju rijetka, no jasno pokazuju da štuke ponekad precijene vlastite sposobnosti. Pomalo je to kao naručiti prevelik obrok za vlastiti apetit.
Samo što ovdje to ne završava osjećajem nelagode, nego smrću. Tiha brutalnost prirode znate što me u svemu ovome najviše fascinira. Ta potpuna ravnodušnost prirode. Mi ljudi skloni smo romantizirati prirodu, zamišljamo miran ribnjak kao mjesto sklada i tišine. Patke mirno plutaju, ribe nečujno klize ispod površine, sve u ravnoteži. I to je istina, sve doista jest u ravnoteži. Ali ta ravnoteža uključuje brutalnu predaciju, koja se odvija tik pred nosom ljudi koji ne sluteći ništa hrane patke kruhom. Ta ravnoteža uključuje ribu koja proždire žive ptice. I to se događa u svakom drugom hrvatskom ribnjaku. Kako prepoznati štuku u vlastitom ribnjaku, pogledajmo sada ono što vas kao gledatelja vjerojatno najviše zanima. Kako znati živi li u ribnjaku pored kojeg šećete takva štuka? Postoji nekoliko prilično pouzdanih znakova. Prvi i najupečatljiviji jest postupno smanjenje broja vodenih ptica. Ako na ribnjaku gdje su se nekada brojile desetke pataka, odjednom primijetite znatno manji broj, posebno kod mladih tijekom ljeta, to je snažan pokazatelj prisutnosti velikog predatora. Naravno, taj pad može imati i druge uzroke, bolesti, predaciju s kopna od strane lisice ili kune, promjenu staništa. No ako je pad nagli i izražen, a ribnjak inače djeluje zdravo, štuka je vrlo vjerojatan kandidat. Drugi je znak ponašanje pataka koje su preživjele. Patke nisu glupe. Nakon ponovljenih napada nauče da su pojedini ribnjaci opasni. Počinju izbjegavati plitke zone s gustim raslinjem gdje se štuka obično postavlja u zasjedu. Drže se otvorene vode, daleko od obale, ili naprotiv izlaze iz vode i provode neuobičajeno dugo vrijeme na kopnu. Ako primijetite patke koje djeluju nervozno na vodi, neprestano promatraju okolinu i lete na najmanji šum. To može odražavati pritisak predacije koji dolazi odozdo. Treći je pokazatelj poznata eksplozija na površini. Kad štuka napadne ribu blizu površine i promaši metu, ili kad progoni plijen u plitkoj vodi, javlja se karakterističan fenomen. Glasan pljusak, jasan val na površini, a ponekad se pod vodom nazire zeleno-srebrnasti očaj. Ako taj fenomen redovito primjećujete, u ribnjaku djeluje aktivna štuka. A ako su te manifestacije doista snažne, ako površina doslovno provrije na nekoliko četvornih metara, imate posla s velikom štukom. Četvrti su znak tragovi pronađeni na obali. Velike štuke ponekad ostavljaju tragove svojih obroka. Pramenove perja koje plutaju na površini, ostatke plivačih opni, repno perje. Ako na obali ribnjaka redovito nalazite pačje perje, bez uobičajenih tragova kopnenog predatora, bez otisaka šapa, bez tragova krvi na tlu, bez rastrganog tijela, vrlo je vjerojatno da je napadač došao iz vode. Peti je pokazatelj, prilično pouzdan, ponašanje sitne ribe u prisutnosti velike štuke. Ako u plitkoj vodi ribnjaka primijetite da se sitna riba okuplja u gustim jatima i izbjegava određene zone, to može biti reakcija na prisutnost velikog predatora. Ribe posjeduju izvanredan osjetilni sustav sposoban otkriti kemijske signale, takozvane kairomone, koje u vodu ispuštaju veliki predatori. Prisutnost tih tvari kod sitne ribe izaziva reakciju stresa i promjenu ponašanja. Prije nego što nastavimo, htio bih vas nešto zamoliti. Ako vas ovaj svijet ispod površine zanima, ako želite otkriti još priča o onome što se doista događa u hrvatskoj prirodi, priče koje vam nitko drugi neće ispričati, pretplatite se i uključite zvonce. Pripremamo još epizoda koje će vas uvesti u tajne voda, šuma i livada diljem Hrvatske. I vjerujte mi, neke od tih priča još su lucije od ove. No tom drugi put ćemo uključiti zvonc, štuka kao ekološki regulator. Nastavimo, jer još nismo obradili jedan od najzanimljivijih aspekata cijele teme. Ekološku ulogu štuke kao regulatora populacije vodenih ptica. Može zvučati paradoksalno, ali prisutnost štuke u ribnjaku može biti korisna za cjelokupnu ekologiju vodene površine. Kako je to moguće? Objašnjenje leži u ekološkim kaskadama. Kad u ribnjaku nema predatora na vrhu prehrambenog lanca, populacija pataka i drugih vodenih ptica može nekontrolirano rasti. Previše pataka na malom ribnjaku dovodi do prenapučenosti, prekomjernog ispasanja vodenog bilja, onečišćenja vode izmetom ptica i poremećaja cjelokupne ekološke ravnoteže. Voda pozleni, alge se namnože, razina kisika padne i ribnjak počinje ugibati. U tom sustavu štuka funkcionira kao regulator. Ne zato što bi imala bilo kakvu ekološku namjeru, nego jednostavno zato što lovi ono što joj je dostupno. No rezultat njezine predacije održava populaciju vodenih ptica
na razini koju ribnjak može podnijeti. To je upravo onakva vrsta prirodne ravnoteže o kojoj govore udžbenici biologije, no koju rijetko tko uspije konkretno zamisliti. A konkretno to izgleda ovako. Riba jede pticu kako bi ribnjak ostao zdrav. Priroda nema sentimentalnih obzira. Anatomija i fiziologija. Fascinantni detalji, vratimo se anatomiji i fiziologiji štuke, jer ostalo je još nekoliko fascinantnih detalja koje nismo spomenuli. Već smo govorili o njezinim zubima, no nismo spomenuli jednu izvanrednu sposobnost. Štuka ima takozvano revolving zubalo. To znači da se njezini zubi neprestano obnavljaju. Stari otupljeni zubi ispadaju, a na njihovo mjesto rastu novi, oštri. Taj se proces odvija bez prekida tijekom cijelog života štuke. U praksi to znači da uvijek raspolaže arsenalom naoštrenih zubi, spremnih za akciju. Nikada joj se ne dogodi da ne može loviti zbog oštećenog zubala. Još je jedno izvanredno svojstvo štuke njezin vid. Već smo spomenuli njezin binokularni vid, no treba dodati da također vrlo dobro vidi u uvjetima slabe osvjetljenosti. Njezina mrežnica sadrži velik udio štapića, stanica specijaliziranih za sumračni vid. Štuka je stoga aktivna u zoru i sumrak kad je vidljivost pod vodom minimalna i kad plijen ima manje šanse primijetiti je. Baš u tim jutarnjim i večernjim satima događa se mnogo napada na patke. Dok plivaju na mirnoj površini u smanjenu vidljivost pod vodom. Zanimljiv je i termoregulacijski aspekt ponašanja štuke. U proljeće, kad se voda počne zagrijavati, štuke migriraju prema najplićim i najtoplijim dijelovima ribnjaka. I baš u tim istim zonama patke se okupljaju u isto vrijeme, jer se upravo u toploj i plitkoj vodi nalazi najviše hrane za pačiće. Tada dolazi do prirodnog sukoba. Štuka i patka se nađu na istom mjestu u isto vrijeme i to nije slučajnost. Obje vrste reagiraju na iste okolišne signale, ali s dijametralno suprotnim namjerama. Patka traži hranu i sigurnost za svoje mlade, štuka traži hranu, a ta hrana su upravo ti mladi. Može li štuka napasti čovjeka? A sada pitanje koje mi mnogi postavljaju. Je li moguće da štuka napadne čovjeka, posebno dijete koje se kupa u ribnjaku? Ovdje treba biti potpuno precizan i odgovoran. Postoje izolirani slučajevi u kojima je štuka ugrizla čovjeka. Riječ je obično o situacijama u kojima osoba koja gazi u plitkoj i mutnoj vodi zamijeni svoju nogu ili ruku s ribom u očima štuke. Rezultat je ugriz, bolan i koji ponekad zahtijeva liječničku pomoć zbog rizika od infekcije, no svakako nije smrtonosan. Štuku čovjek ne zanima kao plijen. Mi smo za nju preveliki, prejaki i previše čudni da bi nas smatrala hranom. Većina ugriza obrambena je reakcija ili pogreška. No postoji jedno ali. Vrlo velika štuka, recimo dulja od 120 cm, ima dovoljno široku čeljast i dovoljno snažan stisak da nanese duboke ozljede. A ako bi takva štuka napala vrlo malo dijete u plitkoj vodi, to bi teoretski moglo izazvati ozbiljniju ozljedu. Ne znam za nijedan potvrđen slučaj smrtonosnog napada štuke na čovjeka, no razuman oprez prema velikoj štuki u plitkoj vodi svejedno je na mjestu, kao i prema bilo kojoj drugoj divljoj životinji. Štuka je predator oštrih zubi i brzih refleksa i mudro je poštovati kao takvu. Pažnja, vlasnici vrtnih jezeraca, prijeđimo sada na temu možda praktičniju od svih ostalih. Upozorenje vlasnicima vrtnih jezeraca i manjih vodenih površina. Zvuči nevjerojatno, ali štuka se može pojaviti na mjestima gdje je nikad ne biste očekivali. Kako ona tamo dospijeva? Moguće je nekoliko puteva. Najčešći je ljudski čimbenik. Ribići koji ulove malu štuku, a ne znaju što bi s njom, ponekad je puste u najbliži vodeni ekosustav, mali seoski ribnjak, protupošađarni bazen, pa čak i veliko vrtno jezerce povezano s potokom. Dovoljna je samo jedna mala štuka od 20 cm i nekoliko godina kasnije u svom jezercu imate predatora duljeg od metra. Drugi je put prirodna migracija. Tijekom poplava ili topljenja snijega u proljeće, kad razina potoka i rijeka poraste, štuke se mogu naći u pomoćnim vodenim tijelima iz kojih se više ne mogu vratiti nakon što razina vode ponovno padne. I tamo rastu, jer u tom malenom i izoliranom staništu nemaju prirodnu konkurenciju, a hrane isprva ima u izobilju. Postoji još jedan rijetko spominjan čimbenik. Određene vrste ptica, osobito čaplje i kormorani, mogu nenamjerno prenijeti riblju ikru zakačenu za perje ili noge s jedne vodene površine na drugu. Taj mehanizam ostaje rijedak, ali teoretski moguć. Jaja štuke relativno su otporna i mogu preživjeti kratak transport na perju ptice. Rezultat. Vlasnici
U krasnih jezeraca s lijepim ribama ponekad dožive vrlo neugodno iznenađenje. Njihove vrijedne ribe počinju nestajati. Isprva pomisle da je zato odgovorna čaplja, pa postave zaštitne mreže, no ribe i dalje nestaju. A onda jednog dana u jezercu primijete sjenu preveliku da bi pripadala jednom od njihovih šarana. Štuka. I u tom je trenutku obično prekasno, jer u zatvorenom ograničenom prostoru štuka može decimirati populaciju ukrasnih riba u samo nekoliko tjedana. Postoji zabilježena priča o vlasniku vrtnog jezerca od otprilike 20 četvornih metara koji je u samo mjesec dana izgubio svojih 11 koji šarana, od kojih su neki bili uzgajani više od 10 godina. Ispraznivši jezerce, na dnu je pronašao štuku dugu 85 cm. Nikad se nije saznalo kako je tamo dospjela, no na dnu jezerca bila je diskretna, kamuflirana i smrtonosno učinkovita. Što učiniti u takvom slučaju? Ako imate vrtno jezerce u blizini potoka, rijeke ili druge vodene površine, postoji nekoliko preventivnih mjera. Postavljanje fine rešetke na ulaze i izlaze vode spriječava upad mladih štuka. Redovita kontrola stanja riba u jezercu omogućuje uočavanje predatora prije nego što uzrokuje veću štetu. A ako posumnjate na prisutnost štuke, obratite se lokalnoj ribolovnoj udruzi koja vam može pomoći uloviti je i preseliti. Lekcija iz skromnosti postoji još nešto što bih htio spomenuti, osobno zapažanje nakon godina proučavanja ponašanja ovih riba. Štuka je životinja koja nas uči skromnosti. Živimo u iluziji da su hrvatski ribnjaci i vodene površine pripitomljen, siguran krajolik koji potpuno kontroliramo. Hranimo patke, šećemo oko ribnjaka nedjeljom, puštamo djecu da bacaju kamenčiće u vodu, a u međuvremenu se nekoliko metara ispod površine odigrava drama dostojna afričke savane. Predator vreba plijen, napad dolazi bez upozorenja, žrtva nema nikakvu šansu za bijeg. Sirovo je, brutalno je i potpuno je prirodno. I evo misli koja mi se vraća svaki put kad se bavimo ovom temom. Mislimo da poznajemo prirodu. Mislimo da znamo što se događa u šumi iza naše vikendice ili u ribnjaku pored kojeg svaki dan prolazimo na putu na posao. No istina je da se ispod površine odvija svijet o kojem nemamo ni najmanju predodžbu. Svijet stariji od naše civilizacije, stariji od naših gradova, stariji od samih naših ribnjaka. Štuka na zemlji postoji u praktički nepromijenjenom obliku već više od 40 milijuna godina. Lovila je ptice davno prije pojave čovjeka i nastavit će to raditi još dugo nakon što naši ribnjaci padnu u zaborav. To je, čini mi se, prilično snažna lekcija iz skromnosti. Teritorijalnost i kanibalizam, no pogledajmo još nekoliko fascinantnih aspekata ponašanja štuke izravno povezanih s našom temom. Štuka je poznata po svom teritorijalnom ponašanju. Velika štuka u svom ribnjaku razgraničava teritorij, obično zonu koja nudi dovoljno skrovišta i dobar pristup plijenu. I taj teritorij aktivno brani. Male štuke koje pokušaju u njega prodrijeti agresivno se tjeraju, a u ekstremnim slučajevima i pojedu. Da, štuke su kanibali. Velika štuka neće ni trenutak oklijevati progutati manju štuku. To ponašanje ima znatnu ekološku važnost jer ograničava ukupan broj štuka u danom okolišu i sprečava prenapučenost. Teritorijalno ponašanje također znači da velika štuka savršeno poznaje svoj teritorij. Zna gdje se nalaze najbolja skrovišta, gdje se plijen okuplja, kuda prolaze jata riba i gdje se patke okupljaju radi hranjenja. To poznavanje okoliša daje joj znatnu prednost. Nije riječ o slijepom predatoru koji napada nasumce. Riječ je o iskusnom lovcu koji poznaje svaki kamen, svaku vlat trave i svaku dubinu dna svog teritorija. Postoji još jedan aspekt lova štuke o kojem se rijetko govori, a posebno je relevantan za našu temu napada na patke, takozvane koordinirane lovne strategije. Iako je štuka prvenstveno samotni lovac, istraživanja provedena na skandinavskim jezerima sugeriraju da u određenim situacijama više štuka može loviti paralelno, ne izravno surađujući, nego na način da prisutnost više štuka u blizini skupine pataka povećava uspješnost pojedinačnih napada. Kad prva štuka napadne i promaši metu, prestrašena se patka pomakne i pro na površini, gdje se može naći na dohvatu u površini, gdje se može naći na dohvatu druge štuke. Znanstvenici su taj fenomen zabilježili na velikim jezerima, gdje je nekoliko krupnih štuka djelovalo na ograničenom prostoru, a stopa uspješnosti napada na vodene ptice bila je veća nego kod izoliranih jedinki. A zimi? Mijenja li se ponašanje štuke zimi? Da, i to znatno. Tijekom zimskih mjeseci, kad temperatura vode padne
Ispod 5 degreesa Celsius metabolizam štuke znatno se usporava. Postaje manje aktivna, manje lovi i najveći dio vremena provodi u najdubljim dijelovima ribnjaka, gdje je temperatura stabilnija. U tom razdoblju patke su gotovo odsutne sa zaleđenih ribnjaka, tako da problem predacije nestaje. No čim se led u proljeće otopi i temperatura vode počne rasti, štuka se budi s udesetorostručenim apetitom. Proljeće, posebice travanj i svibanj, predstavlja razdoblje najintenzivnije predacije. Štuka mora obnoviti energetske rezerve nakon zime, a istovremeno se pripremiti za mrijest. I baš se u tom razdoblju na ribnjacima pojavljuju prve patke s pačićima. Som još jedan strašan lovac, zadržimo se ukratko na jednoj drugoj vrsti, sve češćoj u hrvatskim vodama i jednako, ako ne i više, učinkovitoj od štuke u obračunu s patkama. Govorim o somu. Som je najveća slatkovodna riba Europ, a u hrvatskim vodama može prijeći 100 metra duljine. Za razliku od štuke, koja je predator zasjede, som kombinira čekanje i aktivan lov. I dok štuka guta patku cijelu zahvaljujući svojoj rastezljivoj čeljusti, som je doslovno usisava. Njegova usta djeluju poput usisne pumpe, stvarajući tako snažnu podvodnu struju prema unutra da plijen nema nikakve šanse za bijeg. Na rijeci Ebro u Španjolskoj zabilježeni su slučajevi u kojima su somovi aktivno lovili golubove koji su dolazili piti vodu na obali rijeke. Som se približavao plitkoj vodi, čekao pravi trenutak, a zatim izbacivao glavu iz vode, hvatao goluba i povlačio ga ispod površine. Takvo je ponašanje zabilježeno u više navrata, a znanstvenici su ga opisali kao naučenu lovnu strategiju, prilagodbu lokalnim uvjetima. Slično je ponašanje zabilježeno i kod somova u hrvatskim rijekama, posebice na Dravi i Savi, gdje dosežu impresivne veličine. Utjecaj čovjeka. No vratimo se našoj štuki, jer priča o njezinu odnosu s patkama ima još jedno poglavlje o kojem nismo govorili, ljudski utjecaj. Ljudske aktivnosti, paradoksalno, povećavaju učestalost napada štuka na patke. U igri je nekoliko mehanizama. Prvo, umjetno unošenje štuka u ribnjake u svrhu sportskog ribolova povećava gustoću populacije štuka iznad prirodnih. Razina. Na nekim vodenim površinama štuke se namjerno unose kao sportska riba jer je lov na krupnu štuku iznimno popularan među ribićima. Što je više štuka u ribnjaku, to je već pritisak predacije na sve što se kreće, uključujući patke. Drugo, hranjenje pataka od strane ljudi ima neočekivan sporedni učinak. Kad ljudi redovito dolaze na isto mjesto na ribnjaku hraniti patke kruhom ili sjemenkama, stvaraju predvidljivo mjesto okupljanja. A štuka je, kao što smo vidjeli, inteligentan predator sposoban učiti iz svog okoliša. Velika štuka vrlo brzo zapamti da se u određeno doba dana na određenom mjestu okuplja skupina pataka zaokupljenih kljucanjem hrane i time manje oprezna. Pomalo je to kao kad bi vam netko redovito donosio ručak na pladnju, štuka uopće ne mora loviti, dovoljno joj je postaviti se na pravo mjesto i pričekati. Treće, promjene u upravljanju ribnjacima utječu na strukturu vodenog staništa. Uklanjanje obalne vegetacije, uređenje dna, promjene vodnog režima, sve to može izmijeniti raspored skrovišta za štuke i njihov plijen, mijenjajući time dinamiku odnosa predator-plijen. Evolucija pataka u odnosu na štuku zanimljiv je i utjecaj štuke na evoluciju vodenih ptica. Milijuni godina predacije koju su slatkovodne ribe vršile nad vodenim pticama ostavili su trag na anatomiji i ponašanju pataka. Jeste li se ikad zapitali zašto su patke tako nervozne? Zašto trenutačno reagiraju na najmanji pokret pod vodom? Zašto na najmanji znak opasnosti cijela skupina odjednom poleti prema drugom mjestu? To nije slučajnost. To je rezultat prirodne selekcije. Najsporije, najmanje oprezne, najmanje nervozne patke pojedene su. Preživjele su samo najbrže, najbudnije, najnervoznije i ta su se svojstva prenijela na sljedeće generacije. Na isti se način može objasniti i sklonost patki da polažu velike legla. Divlja patka gluhara u prosjeku polaže 8 do 12 jaja, velik broj potomaka za samo jednu sezonu, a razlog je jednostavan, većina njih neće preživjeti. Predacija, bolesti, vremenske nepogode, sve to decimira pačiće. No baš zato ih je toliko potrebno. Priroda radi s viškom. Ako od 12 pačića 2 ili 3 dožive odraslu dob, populacija se održava, a štuka je jedan od mnogih čimbenika odgovornih za tu visoku smrtnost. Zvučni svijet ispod površine, pogledajmo još jednu zanimljivost. Zvučni svijet ispod površine u kontekstu lova na patke. Većina ljudi misli da pod vodom vlada tišina, no upravo je suprotno istina.
Vodený je okoliš pun zvukova. Rybe komuniciraju, rakovi puketaju, kukci zuje, a pokret pačih nogu na površini stvara jasne akustičke signale. Štuka te signale percipira ne samo putem bočne linije, nego i putem unutarnjeg uha, iznenađujuće sofisticiranog kod riba. Neki znanstvenici čak sugeriraju da bi štuke mogle koristiti akustičke signale za razlikovanje različitih vrsta plijena. Drugim riječima, da bi zvuk koji proizvodi patka koja pliva za štuku bio drukčiji od zvuka koji proizvodi liska ili gnjurac. A ta bi joj sposobnost omogućila da odluči vrijedi li potencijalni plijen napada još i prije nego što ga vizualno prepozna. Doista je zapanjujuće kad razmislite. Riba koja sluša zvuk pačjih nogu i na temelju toga odlučuje isplati li se napad. Nije riječ o jednostavnom automatu koji reagira na pokret. Riječ je o sofisticiranom predatoru s kompleksnim procesom odlučivanja, a sve se to odvija u mozgu veličine šljive. Lekcija za kraj htio bi s vama podijeliti posljednje osobno zapažanje. Nakon svih ovih godina posvećenih prirodi i ovom kanalu, shvatio sam jednu stvar. Najveće se drame ne odvijaju nužno na egzotičnim odredištima. Ne treba letjeti u Afriku da biste vidjeli zvijer kako lovi plijen. Ne treba ići na Aljasku da biste vidjeli medvjeda kako hvata lososa. Dovoljno je zaustaviti se pored ribnjaka blizu vaše kuće i pogledati ispod površine. Tamo dolje odvija se drama jednako intenzivna, jednako brutalna, jednako fascinantna kao bilo koji dokumentarac o divljim životinjama. Samo je bliža, u vašem je dvorištu, a vrlo je često uopće ne primjećujemo. To je možda i najvažnija lekcija ove epizode. Priroda koja nas okružuje mnogo je divlija nego što smo spremni priznati. Taj mirni ribnjak, ta smirena površina, tek su fasada. A ispod te fasade živi svijet vođen pravilima starim milijunima godina, pravilima koja ne poznaju ni milost, ni pravdu, ni kompromis. Svijet u kojem riba proždire pticu i u kojem je to potpuno normalno. Prije nego što završim, htio bi spomenuti nešto izravno povezano sa zaštitom prirode. Štuka je autohtona vrsta u Hrvatskoj i njezina je prisutnost u našim vodama prirodna i poželjna. Iako njezina predacija na patke može djelovati brutalno, ona pridonosi ispravnom funkcioniranju vodenog ekosustava. Svaki pokušaj uklanjanja štuka iz ribnjaka radi zaštite pataka bio bi ekološki kontraproduktivan. Štuka regulira populacije sitne ribe, čisti ribnjake od bolesnih ili oslabljenih jedinki i općenito pridonosi zdravlju vodenog staništa. Stoga, sljedeći put kad ugledate krugove na površini, na mjestu gdje je prije nekoliko trenutaka plivala patka, sjetite se da se pod vodom upravo odigrao čin koji održava ribnjak u ravnoteži. Teško je, ali takva je priroda. Za kraj, jedan praktičan savjet. Praktičan savjet. Akušajte posjetiti jedno promatrati ovog velikih vlažnih staništa, Kopački rit ili Lonjsko polje rano ujutro u svibnju ili lipnju. Postavite se na nasip ili pristanište i tiho promatrajte površinu na mjestima gdje se zadržavaju patke. Budite strpljivi. To može potrajati sat, dva, ponekad i cijeli dan. No ako imate sreće, vidjet ćete nešto zapanjujuće. Vidjet ćete kako se mirna površina naglo raspara. Ugledat ćete odsje zelenkastih ljusaka, čut ćete pljusak i uspaniće nagakanje, a zatim tišinu. I u tom ćete trenutku shvatiti zašto se ovaj kanal zove Divlji svijet. Jer taj divlji svijet nije negdje daleko. On je tu, ispod površine ribnjaka blizu vas. Hvala vam što ste ostali sa mnom do kraja. Ovo je bio Jakub Prokhaska, a vi ste upravo gledali Divlji svijet. Vidimo se sljedeći put.